gledate vijesti iz općine Plitvička jezera. Recite, vi ste htjeli... Kako se osjećate? Pa evo, osjećam se i tužno i ponosno istovremeno. Naravno, tužno zbog odbitka prvog hrvatskog branitelja koji je poginuo u Domovinskom ratu, Josipa Jovića, ali i svih ostalih koji su poginuli ili su ranjeni ili su postali invalidi Domovinskog rata, i naravno se osjećam sa svim obiteljima, majkama, sestrama, djecom, roditeljima. I na ovom mjestu doista moramo se prisjetiti tih trenutaka i sa zahvalnošću gledati na sadašnji trenutak kada živimo u miru i kad nam može biti puno bolje, samo nam treba malo sloge i jedinstva. I tu bih citirala i majku gospodina Josipa Jovića, koja je isto tako u svojoj boli ipak pozvala protiv mržnje, protiv ružnih riječi, na slogu i jedinstvo kao izlaz iz današnje krize. Govorili ste o ideji uvođenja obaveznog vojnog roka, možete nešto više reći o tome, 3 mjeseca, 6 mjeseci, kako bi to funkcionirali? A evo, u ovom trenutku vam mogu reći da to ostaje moja politička zamisao, međutim, to trenutno nije tema o kojoj raspravljamo. Raspravljat ćemo negdje u budućnosti, ali da bi se zato stvorile pretpostavke, trebamo prije svega donijeti neke strateške procjene dokumente, kao što je Strategija nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske, iz kojeg onda proizlazi i plan o dugoročnom razvoju oružanih snaga i isto tako normalno plan obrane i ostali elementi koji su tu potrebni. Dakle, nije riječ o mišljenju jedne osobe ili mene kao predsjednice, riječ je o odluci koju moramo svi donijeti zajedno temeljem procjene ugroza u odnosu na Republiku Hrvatsku i normalno temeljem stručne i javne rasprave. Koji rok za to? Pa u ovom trenutku ja mogu samo nagađati, recimo ja mislim da bi 3 mjeseca bio nekakav razuman rok, ali kao što sam rekla, to u ovom trenutku apsolutno nije tema o kojoj razgovaramo, ali ćemo o tome razgovarati dočim sazriju uvjeti u smislu obnavljanja, jer nama je Strategija nacionalne sigurnosti iz 2002. godine. Znate kako su se u međuvremenu okolnosti promijenile. A strateške odluke, kao što je uvođenje vojnog roka i slično, donose se temeljem strateških procjena, a ne osobnih mišljenja. Hvala vam lijepa. Hvala.